Bok ljudi, pozdrav svima. Dobro došli u još jedan video prenos živo. Danas pričamo o žrtvi. Znači, postoji, si, postoji situacija kada kažemo ok, super mi je i moćan sam i sad želim stvoriti još više toga u svojem životu, još više manifestacija snova ciljeva ostvariti i onda kažemo želim biti moćniji i sve mi odgovara može. To ćeš i biti, to će i postati. Tvoja želja moja je zapovjed. Ali šta se onda dogodi? Onda nam ponekad da kontrast. Naprimjer, možemo zatražiti više novaca pa će se dogoditi kontrasta gdje nemamo novaca kako bi nešto još iz toga naučili. I onda kako bi te lekcije dovršili i onda kako bi došli u stanje situaciju gdje imamo puno novaca jer je to bilo ono prvo bitno šta smo zatražili. Tako za razne primjere, za razne situacije, mogu sad nabrati, ali sad govorimo o identitetu žrtve. Kažemo, želimo više moći, želimo biti moći, želimo više stvarati, raditi. I onda se dogodi suprotno. <laughs> onda padne sve. Nemoćni smo, osjećamo se kao žrtva, jer na stvari ne idu. Očekujemo da će se nešto dogoditi, ali se ne dogodi, ulazimo u razne situacije gdje se čudimo zašto mi nešto ne ide, zašto sad ovo je stalo, ovo mi ne ide, ovo mi se ne događa u životu, zašto, zbog čega? A htio sam, a zatražio sam obilje. Zašto dobivam suprotnost toga, zbog kontrasta? U tom slučaju, u tom trenutku se kao nekoga tko se poistovjećuje sa žrtvom, znači mi smo u tom trenutku onda žrtva jer smo nemoćni jer nam ništa ne ide onako kako bismo htjeli da nam ide, imamo priliku izaći iz toga, da izađemo iz identiteta žrtve i da uđemo u moć. Jer kroz to što smo nemoćni i kroz to što se osjećamo kao žrta imamo priliku upoznati svoju moć. Koliko smo zapravo moćni, koliko je ova uloga žrtva je iluzija, to je, to je san, to je iluzija, to je nepostojeće. Ali u, trenut, ali u trenucima određenima nam se to čini stvarno, jer je jako, jako, jer je jako moćno to, tako da, ako imamo razumijevanje kako stvari funkcioniraju, onda možemo prepoznati, onda možemo prepoznati zašto se nešto događa. Evo recimo na tečaju mateta isciljevanja se uči razumijevanje uzročno posljedična veza, zašto se nešto događa, zašto su mi se dogodile neki događaj, zašto su mi određeni ljudi nešto napravili u životu, zašto sam neke stvari morao proživjeti i iskustiti u svojom zbog čega ljudi su upatni u drame i žrtva kao zašto, zašto meni, zašto ja. Nisi žrtva, nije zašto tebi, ti si to sve odabrao i možeš točno saznati zbog čega si to odabrao. Za šta si ti htio iz toga naučiti, koje su bili tu lekcije, tako da također nekad identitet žrtve igramo kao kontrast, da nam pokaže šta je kontrast toga. Moć, da nisam žrtva, nego sam ja 100% odgovoran za ono što mi se događa u svojem životu, onda ako nešto ne ide, onda ne mogu, žrtva će reći ne ide mi zbog njega. Ne ide mi zbog nje. Ne ide mi jer me roditelji nisu podržavali, ne ide mi jer me partner ne podržava, ne ide mi jer moja država je zeznuta, moja država ne želi da ja uspijem, nitko nije na mojoj strani. Zbog onih ljudi, zbog... O... to je nešto što će reći žrtva. Onda nam to daje kontrast da vidimo da smo mi 100% odgovorni i moćni u svojom životu i da mi stvaramo svoj život. Znači ja nisam žrtva nego kreator, nisam žrtva nego moćan kreator i kroz to da sam ja, to da sam ja moćan kreator, ja se na to podsjećam kroz to da ponekad igram ulogu žrtve, onda dok to svijestim i shvatim, onda to otpuštam, onda to odlazi iz naših života. Tako učimo osjećaju vrijednosti, kroz osjećaj manje vrijednosti, znači osjećaj manje vrijednosti dok se osjećamo manje vrijedno poniženo, razočarano, da, ne vrijedno, da smo nevoljeni, odbijeni, neprihvaćeni, da ne pripadamo, kroz to se učimo svoje osjećaju vrijed. To su sve kontrasti koji nas uče osjećaju vrijednosti i te situacije isto. Ima još puno primjera, znači kontrasti u životu nam služe da naučimo ono što želimo naučiti. Tako da ako se ponekad osjećate kao žrtva i ne ide mi, ne mogu ovo imati, ne mogu ovo ostvariti, ne ide mi, imali ste očekivanja pa nisu ispunjena pa ste razočarani, sjetite se da možete da jest uh, na vašoj vibraciji. To ćemo u sljedećim videima malo više govoriti sve moja vibracija stvara sve u mojem životu. Znači ako nešto ne ide, trebam poraditi na svojoj vibraciji. Zašto vibriram tako kako vibriram i kako da promijenim to kako vibriram, o tome se, tu je caka, to je ključ zapravo. Kao dok idem, idem neki kolač da, da ispečem i ne ispadne mi dobro. I šta sad? Možda sam ga prepekao, možda je predugo ostao u pešnici. Možda pešnica nije bila 20 minuta na 200 stupnjeva, nego je bila 30 minuta na dvije stupnjeva, možda je bila 10 minuta na 250 stupnjeva, možda sam, neke sastoj, možda sam nekog sastojka stavio previše, nekog premalo, sve su to razlozi zašto ne ispadne kolač kako treba. E to su isto naše manifestacije u našem životu. Zašto moja manifestacija ne ispala kako treba? Nešto sam u svojoj vibraciji, nešto sljedeći put dok pečem taj kolač trebam promijeniti nešto. Postoji odr određena receptura kako se pravi taj kolač da ispadne super fini. Nja. I ako se, ta, ako se ta receptura ne slijedi, onda će ispasti loše. Tako isto postoji receptura za naše manifestacije. Kako da stvorimo više novca, promjene u partnerskom, svijetu, u, u, partnerskom odnosu, promjene u drugim odnosima, odnosu sa sobom, više zdravlja, više slobodnog vremena, manifesta kuća, stan, auto, to su sve kolači koji se peku. Sve to su kolači koji se peku. I postoje zakoni iz svemira i postoji određeni način kako se to može pripraviti, kako mi svi možemo ispeći i savršenog partnera, savršenu srodnu dušu, i zdravlja, i auto, i kuću, i bolji posao, više novaca. Mi svi možemo to sve ispeći ako slijedimo recepturu postoje zakoni svemira postoji zakon karme zakon privlačnosti i zakon uzroka posljedice postoje zakoni koje možemo upoznati i to je jedna stvar druga stvar je naša podsvijest koja radi sa zakonima koja re reagira na te zakone također moramo upoznati svoju podsvijest to je ono što je isto teta iscljivanje kada učimo teta iscljivanja onda upoznajemo svoju podsvijest kako i zašto funkcionira i kada razumijemo zašto ja mogu deset puta napraviti neki kolač i deset puta mi se prepeče. Znači da nisam naučio lekciju. Znači da svaki put sam ga predugo pekao, predugo je ostao u pešnici. A dok ja to shvatim i realiziram, ajde sad će biti deset minuta manje u pešnici. I onda mi uspije, evo to je to, super, top, ispo mi je super sad ovaj put. Znači isto je sa našim manifestacijama, dok shvatimo što radimo krivo, onda to možemo ispraviti. I da možemo ispeći savršene manifestacije u našem životu niste žrtva, nego ste moćan kreator i sjetite se toga, evo ovaj video je jedan od početnika na to. Drago mi je da ste pogledali ovaj video jer ste se sad još jednom prisjetili da niste žrtva, nego ste moćan kreator. Hvala svima i vidimo se. Pozdrav!